U sljedećih 50 minuta zaplovit ćemo zajedno od krajnjeg pomorskog sjevera Hrvatske prema jugu, obalama Istre, najvećeg hrvatskog poluotoka, preko Krka, najvećeg hrvatskog otoka, zatim uz plaže i uvale Cresa i Lošinja, sve do Oliba, Silbe i naposljetku surrealnih vizura otoka Paga. Iako namijenjena nautičarima, i ova se kaseta, poput svih naših video izdanja o Jadranu, neće zaustaviti samo na moru i obalama, već će vas provesti i kroz autentične prizore unutrašnjosti Istre i sjevernih otoka. Tko voli ploviti, voli uživati u lokalnim gastronomskim tajnama, pa će ovaj nautički peljar prikazati ponešto i od hvale vrijedne gurmanske ponude navedenih prostora, premda neobuzdane hedoniste, željne novih organoleptičkih spoznaja, upućujemo da prouče i naše izdanje gurmanskog videovodiča hrvatskog Jadrana, koji otkriva sve ili barem gotovo sve tajne kuhinje i ugostiteljske ponude ovog arhipelaga. Na našem ćemo ugodnom putovanju nailaziti i na romantične uvale za dvoje, najveći suncobran Jadrana, znatiželjne bjeloglave supove, pojedince željne osobenog odmora, kao i na članice naše pouzdane i dopadljive, sve prisutne Dream Point ekipe. Plovite li sjevernim Jadranom, uočit ćete niz dobro uređenih i opskrbljenih marina uz zapadnu obalu Istre, a otoci oko kojih ćemo broditi nude uz pokoju marinu pak zavidan zbir sigurnih sidrišta. Ipak, unatoč brojnim zakloništima, u ovim se vodama s dužnim respektom treba odnositi prema lokalnom vjetru imenom bura, koji pristiže s kopna i gotovo na cijelom prostoru, no posebice u Velebitskom kanalu, u svako doba godine znade iznenaditi olujnom snagom. Amplitude oseke i plime u sjevernom su Jadranu osjetnije, no u južnom, ali u pravilu ne prelaze 1 metar, dok morske struje ne predstavljaju značajan faktor pri plovidbi i na njih treba paziti tek, primjerice, u prolazu između otoka Cresa i Lošinja. Ljetne temperature zraka stabilne su i visoke, a i površinske temperature mora variraju od tijelu ugodnih 23 do čak 26 stupnjeva. Za ljubitelje dubinskog ronjenja treba istaknuti kako i ovaj dio Jadrana nudi niz atraktivnih podmorskih lokacija, a spomenut ćemo tek rt Margarina na otoku Susku, lokalitete oko otočića Čutin pokraj Cresa ili podmorje malih i velikih Srakana, dok ćete podno sjeverozapadne obale Cresa naići na jedan od potopljenih brodova razasutih po jadranskom dnu. Sjeverni je Jadran područje zavidne i osebujne raznolikosti, pa njime valja broditi, kretati se, pa čak i odmarati potpuno otvorenih osjetila, kako biste ga doživjeli u maksimumu njegove potpunosti. Stoga što prije zaplovimo. Istra je najveći hrvatski poluotok, a plovidbu njegovom zapadnom obalom započet ćemo od dotjeranog Umaga, u čiji zaljev ćemo uploviti pazeći na signalne plutače, a potom se vezati u Aci Marini na sjevernoj ili uz Gat na južnoj strani luke. Duga turistička tradicija u Umagu se osjeća na svakom koraku, a posebice se u tom smislu ističu lokalni ugostitelji koji se natječu kako osmijehom, tako i morskom gastroponudom. Mi vam pak posebno preporučujemo kopneni izlet do nedaleke autohtone istarske konobe Bušćina, gdje ćete jednako uživati uz suptilne Jakobove kapice, istarsku maneštru i supicu, kao i uz tradicionalne delicije s tartufima i divljači. Zabrodimo li od Umaga prema jugu, treba se s oprezom odnositi prema brojnim obalnim pličinama, a nakon kojih 7 nautičkih milja svjetionik na lukobranu, šumica i toranj negdašnje bazilike Svetog Pelagija znak su da smo pristigli u staro bizantinsko naselje Neapolis, točnije današnji Novigrad. U nizu odabranih odredišta zapadne istarske obale, nakon kojih sat plovidbe prema jugu, naići ćemo i na grad smješten na dopadljivoj punti, imenom Poreč, svakako jedan od najdinamičnijih ljetnih centara Jadrana. Vrijedi se prošetati živopisnim porečkim kalama i neizostavno razgledati atrij, baptisterij, mozaike i apsidu znamenite Eufrazijeve bazilike,
dok one željne kupanja i vodenih sportova upućujemo na susjedna turistička naselja, plavu i zelenu lagunu. U nastavku naše plovidbe zapadnom obalom Istre, dopadljivi otočić Sveti Juraj znak je da smo pristigli do Vrsara, slikovitog mjestašca oboružanog lijepim plažama i tradicijom najstarijeg i najuglednijeg nudističkog naselja Jadrana. Vrsarska luka dobro je zaštićena od vjetrova i velikog mora, a odnedavno je oplemenjena i novoizgrađenom marinom. Prošećite svakako slikovitim mjestašcem smještenim na brdašcu iznad luke i bacite pogled na lijepu baziliku Svete Marije. Na 2 milje plovidbe prema jugu smjestio se Limski kanal, zasigurno najljepši prirodni obalni fenomen zapadne Istre. U ovom preljepom 5 milja dugačkom zaljevu dopušteno je samostalno broditi tek do Žute plutače na ulazu, a nakon toga morem se može nastaviti isključivo organiziranim prijevozom. Razlog tomu je najveće uzgajalište školjaka sjevernog Jadrana, čiju ćete provokativnost i svježinu najbolje osjetiti u restoranu Viking, gdje vas uz rakovicu na salatu i lepezu samih školjaka upućujemo i na delikatan recept pod nazivom bavete alto mare. Zbir začudnih otočića predvođenih Svetim Ivanom na pučini krije u svojim prolazima i opasnu plić Samer, a ovaj mali arhipelag znak je da smo se približili Rovinju, još jednom znanom istarskom turističkom biseru čija je stara jezgra već po tradiciji smještena na brdašcu i prvom odabranom Dream Point odredištu sjevernog Jadrana. Rovinj je jednako oku i srcu privlačan danju kao i noću. A kad nakon šetnje njegovim uličicama ogladnite, vrijedi se zaputiti u gastronomsku oazu restorana Giannino, neprikosnovenog šampiona u spravljanju tjestenine s plodovima mora. Nastavimo li dalje prema jugu, morat ćemo nažalost zaobići otočje Brijuni jer pristajanje i sidrenje u ovom preljepom akvatoriju još uvijek nije dopušteno, a zatim pristati u najvećem istarskom gradu Puli, gdje se makar nakratko valja iskrcati i razgledati arenu, trokatni rimski amfiteatar po veličini 6. među sačuvanima u svijetu. Onima koji se ne vole vezivati u gradskoj luci savjetujemo nastavak plovidbe prema jugu do obližnjih zakloništa i uvala. Jedno od takovih sidrišta je uvala Stoja, a naredna imenom Veruda krije u svom okrilju i dobro opskrbljenu marinu. Najljepše sigurno sidrište nudi prostrana uvala Soline, skrivena iza otočića Veruda. Onima koji u ovim zakloništima ogladne, vrijedi dublje posegnuti u novčanik i posjetiti 2 elitna i visoko cijenjena ovdašnja ugostiteljska objekta. Prvi, imenom Milan, u uvali Stoja, uza svakojake delicije nudi i sjajnu grdobinu na brudet, dok drugi, smješten u pješčanoj uvali pod nazivom Val Sabion, obiluje maštovitim sofisticiranim recepturama od kojih valja izdvojiti 3 rižota u kolutu sira. Plovidbu zapadnom obalom Istre završit ćemo na samoj punti, prikazom impozantnog svjetionika Porer, koji nautičarima nudi svjetlosni orijentir u rasponu od 25 milja. Prošavši Porer, iza rta Kamenjak otvorit će se začudno razvedeni Medulinski zaljev s mjestašcem i istoimenom marinom Pomer u svojem zapadnom i mjestom Medulin u svojem istočnom kraku, dok se na istočnom izlazu iz zaljeva smjestio dopadljivi otočić Bodulaš. Južni dio istočne istarske obale, unatoč razvedenosti, pomalo je nepristupačan i hladan, pa ćemo se, prošavši svjetionike na Crnoj punti i rtu Škvaranski, tek nakratko zaustaviti u dobrom zakloništu uvale Prklog. Prvo dopadljivije naselje ove obale jest turistički Rabac, dobro zaklonište od svih, izuzev južnih vjetrova, u kojem se možete vezati na glavnoj rivi ili sidriti pred hotelskim plažama. Tek 10 nautičkih milja sjevernije prvi je pristan za brodice u Mošćeničkoj Dragi, gdje uz lijepu šljunčanu plažu vrijedi posjetiti i restoran Johnson, volite li svježu ribu,
a posebice riblju juhu, škarpinu na lešo i odličnu domaću travaricu. Sljedeće mjesto vrijedno obilaska jest Lovran, u kojem se može vezati uz podulji lukobran za mirna vremena ili pak pokušati pronaći mjesto uz omanji mol gradske lučice. Urbani Lovran znan je po prelijepim ljetnikovcima i vilama, od kojih su mnogi danas pretvoreni u skladne privatne pansione za ljetni odmor. Na putu prema sjeveru zaustavimo se na trenutak u znanoj marini Ičići, a potom produljimo i do Opatije, mjesta s najduljom turističkom tradicijom sjevernog Jadrana. Pravi ćemo primorski biser naći koju milju sjevernije. Luka i mirno mjestašce Volosko kao da su nešto podalje od kvarnerske turističke vreve, no to ne znači da ovdje nećete naići na hvale vrijednu gastronomsku ponudu. Posebno upozoravamo na restoran Bevandica i njegovu terasu tik do mora, gdje uz bogat izbor hladnih morskih predjela valja oprobati i ribu spravljenu u soli. Na Kvarneru, prostoru duge turističke tradicije, na nekim ćete ugostiteljskim punktovima možda naići i na posve bizarnu ponudu. Ploviti istarskim obalama, a ne zaviriti u unutrašnjost ovog šarmantnog poluotoka predstavlja propust bez presedana. Stoga svim pasioniranim nautičarima savjetujemo da na neko vrijeme izaberu siguran privez za svoj brod i odluče se za posjet preljepim istarskim mjestašcima smještenim na kopnenim brdašcima i uzvisinama. Motovun sa svojim ulicama, trgovima, vidicima i začudnom hortikulturom. Grožnjan s jednako dopadljivim kalama, kućicama i prizorima. Preljepi Draguč ispunjen tipičnim istarskim motivima i nadrealnim crkvicama. Hum, službeno najmanji grad na svijetu. Impresivna aleja glagoljaša. Tek su neka najupečatljivija odredišta zbog kojih vrijedi ostaviti brod u luci. Obilazeći unutrašnjost Istre, nailazit ćete na iznenađujuće pejzaže. Znanu istarsku crvenu zemlju oplemenjenu vinogradima, maslinike i masline, gostoljubive proizvođače delikatnih domaćih rakija poput biske i medice, kao i urbane prizore visoke autohtonosti. Znatiželjne gurmane toplo savjetujemo da ove prostore ne napuštaju bez posjeta nekoj od konoba i bez okusa legendarnih tartufa, šumskih gljiva, šparoga, lokalnog pršuta i sjajnih izvornih receptura poput istarske supice, fuža s tartufima, istarske maneštre, fritaje od šparoga ili brojnih delicija od divljači. Ukratko, poradi svega navedenog, kompletno područje unutrašnjosti Istre zaslužuje zavidnu titulu Dream Point odredišta hrvatskih otoka i poluotoka. Unatoč recentnim diskusijama mjeritelja vezanim uz precizne veličine otoka Cresa i Krka, službeno je ovaj potonji s 409 kvadratnih kilometara površine i 70-ak naselja i zaseoka još uvijek formalno najveći otok Jadrana. Uza spomenuti atribut, Krk je i otok iznimno bogate prošlosti, vidljivih suprotnosti istočne i zapadne obale, ali i odredište brojnih gastronomskih iznenađenja. Na Krku ćete naići i na čitav niz autohtonih fenomena, od kojih ćemo izdvojiti tek dopadljive svirače sopila i vinsku sortu imenom žlahtina. Nautičare valja upozoriti kako se u ovom akvatoriju nalaze i Senjska vrata, vjerojatno najozloglašeniji prolaz Jadrana u kojem zimi, ali nerijetko i ljeti, vjetar imenom bura zna dosegnuti orkansku snagu. Plovidbu oko otoka Krka
započet ćemo od najzaštićenijeg zakloništa i sidrišta istočne obale, zaljeva Soline, kojim, poradi pličina, valja ploviti držeći se sredine. Na samom kraju zaljeva, plitko dno i obala oplemenjeni su ljekovitim pijeskom i blatom, pa neki od turista uz umjerenu i preporučenu konzumaciju prirodne ljekovitosti znadu ponekad i pretjerati. U samom zaljevu smjestilo se i mjestašce Klimno sa 60 metara dugačkim lukobranom, dopadljivom lučicom i neobičnim simbolom prepoznavanja. Sljedeće zaklonište od vjetrova, no ne i od opake bure, nudi uvala Stipanja, točnije podulji lukobran mjestašca Šilo. A nastavimo li plovidbu istočnom obalom prema jugu, naići ćemo na dobro zaklonište od bure u uvali Petrina, gdje se može mirno sidriti na pješčanom dnu dubine oko 7 metara. Nakon koje 2 nautičke milje dočekat će vas impresivna 50-metarska litica, na kojoj se udomačio zasigurno najslikovitiji krčki gradić imenom Vrbnik, mikrodomovina spomenute žlahtine, mjestašce s bogatom starom bibliotekom i prelijepim uličicama u kojima je, tako reći, svaka kuća vinski podrum. U lučici Podnolitice, uz visoki, no ne i predugački lukobran, valja ostaviti brod tek za mirna vremena, a potom se uspjeti do samog Vrbnika i posjetiti provjereno i maštovito gurmansko odredište Konobunada. Ovdje vam posebice preporučamo kušati ponešto od morske ponude, a nadasve delikatan crni rižoto, kojeg ćete zaliti čime drugim, no kvalitetno i plemenito tretiranom žlahtinom. Od Vrbnika ćemo dalje na jug, iza rta Tenki i hridi Kamenjak, broditi uz impresivnu sinovitu obalu lišenu dobrih zakloništa, da bismo iz rta Sokol zavirili u podugačku uvalu Vela Luka, koju, međutim, za jače bure ipak valja zaobići. Naredno otočko naselje u koje ćemo uploviti jest Baška, turistički gradić smješten u lijepom zaljevu koji svoj status zahvaljuje ponajprije znamenitoj šljunčanoj plaži, jednoj od najdužih na Jadranu, a potom i slikovitoj staroj jezgri primorskog ugođaja. Podulji mol u Baškoj oplemenjen je korpomortima i nautičarima predstavlja relevantnu zaštitu od vjetrova. Zađemo li nakon Baške iz rta Škuljica i prođemo li Senjska vrata, plovit ćemo uz gostoljubiviju i pitomiju zapadnu stranu Krka, gdje ćemo ponajprije zaviriti u mahom vikendaško naselje Stara Baška, a potom uz obalu ispunjenu lijepim žalima, u uvalicama Drenova, Pokrive i Konobe, nastaviti sve do dubokog zaljeva i analogno dobrog zakloništa mjesta Punat. U Puntu će vas nakon sigurnosnih plutača dočekati jedina otočka marina, upotpunjena dobrom infrastrukturom i gostoljubivim mornarom Damirom. A potom i ponuda noćno-plesnog glazbenog turizma, kao i zbirka mornarskih čvorova restorana Vele vode, u kojem svakako valja kušati i pohanu grdobinu u umaku od bijelog vina. Nakon nepune 2 milje plovidbe prema zapadu, približit ćemo se najvećem otočkom naselju Krku, gdje će nam dobrodošlicu zaželjeti gradske kule i zidovi i oveći lukobran. Prošetate li lijepim ulicama stare jezgre, bacite pogled na mjesnu katedralu i gradski trg, a imate li sreće, naići ćete i na Sopce, izvođače tradicionalnog otočkog glazbenog melosa. Zabrodimo od Krka na sjever, prođimo zelenom obalom uz rtove Glavotok i Pelova, kako bismo pristigli do mjestašca Malinska. Pri ulasku u lučicu valja zaobići Crvenu Bovu, a potom potražiti mjesta za privez uz jedan od 2 mola. Nedaleko Malinske smjestio se i turistički kompleks ribarskog sela hotela Haludovo, gdje se također znade naći mjesta za privez. Premda riva i mol narednog otočkog mjesta Njivice naizgled obećavaju mjesta za privez, u ljetnoj je sezoni pristajanje u lučici povezano s vašom sretnom zvijezdom. Njivicama se valja dokono prošetati uz obalu, a kad ogladnite, uputite se u restoran Rivica,
u kojem uz oprobane morske naslove valja svakako okusiti autohtone šurlice s naširoko znanim škampima, a sve zasladiti rožatom ili tiramisuom. Otočku plovidbu završit ćemo u najsjevernijoj luci Omišlju i njegovom poduljem zaljevu, a potom zaploviti do susjednog Cresa, gdje nas očekuju nove nautičke delikatese. Želite li uživati u impresivnim otočkim uzvisinama, idiličnim šljunčanim žalima, skrivenim obalnim špiljama, Vranskom jezeru, nadrealnim mediteranskim prizorima? Poželite li okusiti dah antike ili pak ponajbolju janjetinu hrvatskog Jadrana, a ne strahujete od povremenih iznenadnih udara opake bure? Jednostavno morate ploviti i sustavno proučiti otok Cres. Oko ovog 68 km dugog otoka brodit ćete 75 nautičkih milja, promatrajući kako njegova visina opada od sjevera prema jugu i ujedno osjećajući kako vas respektabilna prirodnost i ljepota postepeno pretvaraju u strasnog zaljubljenika creskog akvatorija. Plovidbu i razgled ovog lijepog arhipelaga započet ćemo posjetom administrativnom središtu otoka, mjestu Cres, u kojem se nautičarima nude čak dvije marine, ona u samoj gradskoj luci i druga smještena u južnom kraku uvale. Zanosan mediteranski ugođaj u Cresu je nadopunjen renesansnim duhom pučke gradnje i mletačkim utjecajima, pa se svakako vrijedi prošetati brojnim ulicama i kalama. Promotriti južna i sjeverna gradska vrata, okruglu kulu na sjeverozapadnom uglu grada, crkvene tornjeve, grbove na pročeljima, zaviriti u pokoje dvorište i naposljetku uživati u slikovitom prizoru creskog mandrača koji je sastavni dio glavnog gradskog trga. Neki će gradom poželjeti i rekreativno protrčati ili pak okusiti sjajnog brancina u pećnici u dobrom restoranu Bellona. Aktivnijim putnicima savjetujemo i izlet u 3,5 km udaljeno seoce Loznati, gdje se otvara lijep pogled na istočnu obalu otoka i gdje se u idiličnom pučkom ugođaju konobe Buka Letta može okusiti legendarna pohana creska janjetina. Zaplovite li prema jugu, ne valja vam odmah napustiti prostrani Creski zaljev, jer se u njegovom južnom kraju smjestilo prvo otočko Dream Point odredište, prelijepo mjestašce Valun. Nautičari se u Valunu mogu vezati uz 30-metarski mol ili pak sidriti ispred samog mjesta, a potom se okupati na plaži i prošetati do župne crkve u kojoj je izložena znana valunska ploča iz 11. stoljeća pisana glagoljicom. Vrijedi se uspjeti i do crkvice Svetog Marka ponad mjesta, a potom vratiti do luke gdje ćete u sezoni naići čak i na nadrealne elemente azijskog ugođaja. Znatiželjnim gastroistraživačima savjetujemo posjet restoranu Na moru, gdje uz uobičajene morske delicije možete od vlasnika naručiti i tradicionalni creski recept kalandraku, točnije janjetinu u umaku s palentom. Ako vam je brod na sigurnom vezu, vrijedi se potruditi i odvojiti neko vrijeme za cestovni posjet obližnjim Lubenicama, najzačudnijem creskom predpovijesnom naselju smještenom na impresivnoj 378 metara visokoj litici koja se strmo obrušava prema moru. U mjestašcu valja uživati u impresivnom pogledu na zapadnu otočku obalu i prošetati se dvijema krivudavim ulicama u kojima danas živi 43 stanovnika. Napustit ćemo Lubenice i Valun, zabroditi prema jugu i mimo ići otočić Zaglav, te se nakratko zaustaviti u idiličnoj uvalici Sveti Ivan, gdje se možete usidriti, okupati na lijepom žalu, a ukoliko ste propustili cestovni posjet Lubenicama, odavde do njih prošetati u planinarskom duhu strmom kozjom stazom. U nastavku plovidbe valja posjetiti i narednu uvalu imenom Žanja, ponajviše zbog slikovite podvodne spilje imenom Plava grota, čiji ćete naziv u potpunosti razumjeti tek uplivate li ili poradi plime uronite li u njenu unutrašnjost koja najljepše prizore nudi pred sam zalaz sunca.
nakon koje 4 nautičke milje iza uočljivog rta Kijac smjestila se Martinščica, dobro zaštićena lučica u kojoj probleme stvaraju tek južni vjetrovi i u kojoj se može vezati uz mol na istočnoj ili pak vanjsku stranu mola na zapadnoj strani. Susjedno naselje Miholaščica turističkog je i vikendaškog ugođaja, pa nautičarima valja nastaviti prema jugu sve do dobro zaštićene uvale Žal, podno mjesta Ustrine, gdje muljevito dno nudi dobro sidrište kako u sjevernom kraku imenom Porat, tako i u južnom kraku pod nazivom Banestrovica. I evo nas do još jednog creskog bisera, drevnog osora, znanog antičkog pristaništa za one koji su od Venecije brodili prema Otrantu. Vezati se ovdje možete na zapadnoj rivi, a i na istočnom dijelu. No u svakom slučaju, prilikom pristajanja pripazite na snažne struje koje prolaze kanalom koji odvaja otok Cres i Lošinj, a prokopan je još u rimsko doba. U samom kanalu najmanja je dubina 2 metra, a most se za prolaz brodova otvara u 9 i 17 sati. Osor je gradić muzej i svaki je njegov kutak vrijedan pogleda. Nakon što vas u mjestu pozdrave dopadljivi ronioci, prošećite današnjom gradskom jezgrom u razgled Vijećnice i Arheološkog muzeja, crkve Svetog Gaudencija, zaštitnika grada i Osorskog akvatorija, preko ostataka Franjevačkog samostana ponad Lijepog Žala, gradskih zidina, sve do antičke ostavštine i drugih brojnih dokaza bogate i burne osorske povijesti. U plovidbi Lošinjskim kanalom prema južnoj punti Cresa i rtu Suha posjetit ćemo i 2 dobra zakloništa od bure. Prvo je zaklonište u uvali imenom Kaldonta, dok naredna nosi naziv Martinščica, a u obje se vrijedi usidriti i okupati. Razgled istočne obale Cresa započet ćemo od samog juga, točnije od dopadljivog mjestašca Pogana i pripadajuće uvale Jadriščica, gdje se može pristati uz unutrašnju stranu kraćeg lukobrana na dubini od 2 metra ili pak sidriti na pješčanom dnu. Imate li sreće, u gostionici Pogana Zlatka Matušana na terasi tik do mora uz uobičajenu ćete riblju ponudu naići i na odličnu jaretinu Inforno, koju nipošto ne valja zaobići. Iznimno razvedena jugoistočna obala Cresa nudi čitav niz lijepih uvala. U prvu od njih, imenom Baldarin, valja međutim uplovljavati s oprezom, pazeći na hrid pred njenim istočnim krajem. Naredna, imenom Meli, ugodna je za sidrenje i kupanje, no i u njoj valja biti oprezan, jer za oseke možete zapeti opješčani sprud smješten nekako po sredini vale. Prije nastavka puta uza samu Cresku obalu prema sjeveru, vrijedi doploviti i do začudno razvedenog otočića Trstenik, kojeg ćete prepoznati po svjetioniku, a čije lijepe istočne obale kriju opasne pličeve i pluseve. Intenzivna razvedenost dočekat će vas i na povratku Cresu, odmah iza rta Kolorat, gdje se smjestila istoimena uvala, podosta popularan nautički rezervat. U pravom izobilju vala i valica podno naselja Punta Križa zavirit ćemo nakratko u Majišku, a potom i onu najdublje uvučenu pod nazivom Ul. U nastavku plovidbe istočnom obalom prema sjeveru valja još jednom nautičare upozoriti na već spomenutu zločudnu buru, kao i na činjenicu da ovaj dio obale ne obiluje naseljenim mjestima. Zapuše li bura, uvala Toveraščica neće predstavljati dobro zaklonište, a u daljem se istraživanju Cresa svakako vrijedi zaustaviti oko otočića Mali i Veliki Čutin, te po mogućnosti zaroniti. Podmorje ovog mini akvatorija naime jedno je od najatraktivnijih na čitavom Jadranu. Do spomenutih otočića smjestile su se i uvale Galboka i Meli, od kojih ova potonja pruža koliko toliku zaštitu od bure. Naredna uvala imenom Koromačna lučica je i kupalište mjesta Belej, pa su mještani ovdje izgradili i lukobran, pred čijom je glavom međutim čitav zbir pluseva. U nastavku ćemo prema sjeveru dugo ploviti bez dobrog zakloništa i veće uvale, a prva na koju ćemo naići jest Kruščica.
Naredna pak imenom Poje nudi lijepo žalo i mogućnost sidrenja i kupanja. I na posljedku, za oproštaj s Cresom, odabrali smo našu drugu Dream Point otočku destinaciju, prelijepi predpovijesni gradić Beli, star više od 4000 godina. Smješten na samom sjeveru istočne otočke obale s dopadljivom lučicom i pripadajućim šljunčanim žalom, Beli ne nudi dobru zaštitu od mogućih hirova bure, no sve drugo u njemu i oko njega više je no vrijedno posjeta i prestižnog Dream Point epiteta. Započnimo s nizom panoramskih vizura ovog creskog bisera. Nastavimo šetnjom idiličnim gradskim uličicama. Posjetimo potom ekološki rezervat zaštićenih bjeloglavih supova kojima je, kao i nama, Beli nesumnjivo svojevrsno Dream Point odredište. Bacimo pogled i na poneku crnu ovcu, da bismo sve zasluženo oplemenili posjetom gastronomskoj oazi iznimne kakvoće, restoranu Beli. U ovom će vam gurmanskom kutku ponuditi čitav zbir začudnih autohtonih recepata, od kojih posebno izdvajamo gulaš od janjećeg dropčića i janjetinu u bijelom vinu. Iako umjetno razdvojen, pa potom i umjetno pripojen Cresu, otok Lošinj nautičarima i putnicima nudi drugačije prizore od svojeg susjeda. Plovidbu oko njega započnimo pogledom na impresivnu Osorščicu, 589 metara visoku klimatsku branu južnog dijela otoka i nautički orijentir kojeg ne možete promašiti. Zaplovit ćemo potom zapadnom obalom Lošinja i posjetiti uvalu Liska, dobro sidrište i ugodno kupalište s lijepim žalom. A zatim ćemo prema jugu sve do trokrake vale Zabodaski, u kojoj onaj zapadni krak predstavlja najsigurnije zaklonište. Naredna, prostrana uvala Artaturi nudi čitavo bogatstvo Krakova, pa je time i postala znano nautičko odredište. Njenu popularnost svakako dopunjuje i kvalitetan restoran Artatore, u kojem će vam gostoljubivi domaćini ponuditi raznorodne delicije, od kojih najtoplije savjetujemo konzumaciju pašte s grancigulom i brancina iz krušne peći, premda će ljubitelji hlapa i jastoga ovdje također doći na svoje. Zabrodimo do podulje luke Mali Lošinj, no prije pristajanja bacimo pogled na slikoviti prolaz most koji razdvaja otok Koludarac i Lošinj, kojim mogu proći tek oni plićeg gaza. Sam Mali Lošinj, najveći otočni grad Jadrana, nautičarima nudi podulju rivu za privez, jednu gradsku pontonsku polumarinu, kao i marinu u zapadnom dijelu do prolaza Privlaka. Nakon što ste odabrali gdje smjestiti brod, valja vam u razgled ovog gradića izrazito turističke i pomorske orijentacije. Prošećite do šumovite uvale Čikat, u kojoj vrijedi zabrana sidrenja. Okupajte se u bistrom moru i razgledajte skladne vile iz prošlog stoljeća ili pak svratite do istočne strane otoka i lijepih kupališta uokolo uvale Baldarka. U Malom Lošinju večer i noć nude bogatu ponudu okusa i zabave. U odličnom ćete restoranu Corrado tako uz novovijeke recepte moći okusiti ponešto i od tradicionalne lošinjske kuhinje, a mi vam posebno preporučamo gulaš od janjetine s domaćim njokima, rižoto od grancigule ili palačinke s blitvom. Restoran Barakuda iznenadit će vas pak radikalno drugačijom gastroponudom koju čine carpaccio i sashimi od tune ili brižno pripravljeni slani inčuni. Nakon objeda, do sitnih ćete pak sati moći uživati u koktelima i općem ugođaju popularnog bistroa Preko, a ujutro, prije no što ćete isploviti, opskrbite se na gradskoj ribarnici ili osobenim prodajnim mjestima prirodnog voća i povrća. U nastavku plovidbe prema jugu čeka vas nekoliko izrazito lijepih otočkih uvala poput one dvokrake imenom Sunfarni, nautičarima znane i popularne Krivice, oplemenjene gustom borovinom, naredne imenom Balvanida,
te posljednje u osebujnom nizu pod nazivom Plijeski. Plovidbu istočnom obalom Lošinja započet ćemo posjetom prelijepim sidrištima i kupalištima obližnjih otoka Male i Velike Orjule, koji nautičarima nude potpunu punoću i prirodnost hrvatskog Mediterana. Potom ćemo zabroditi prema sjeveru i baciti pogled u uvalu Jamna, da bismo nakon nepune 2 milje pristali uz mol lijepe ribarske lučice Rovenska, čiji je lukobran postavio tadašnji vojvoda i kasni meksički car Maksimilijan. U Rovenskoj valja zaviriti i u najstariju otočku Uljaru, u kojoj masline hladnim prešanjem i danas daju prvorazredno ulje. U susjednom Velom Lošinju mjesta za vez naći ćete uz južnu obalu. Prošećite rivom i ulicama ovog šarmantnog gradića, a ukoliko ogladnite, zanimljiv izbor mediteranskih hladnih predjela nudi sofisticirani hotel restoran Grbica, smješten na brežuljku ponad starog grada. Na putu prema sjeveru zastaćemo u istočnoj luci Malog Lošinja, uvali Sveti Martin, a potom proći kraj praktičnog kanala Privlaka s najmanjom dubinom od 2,5 metra i mostom koji se dnevno za prolaz plovila otvara u 9 i 18 sati. Obilazak otoka završit ćemo u Nerezinama, gdje se možete vezati uz čak 3 mola i rivu gradske lučice i gdje zlu ne trebalo, u slučaju nekog kvara, pomoć možete potražiti u malom mjesnom brodogradilištu. Opći dojam gradića upotpunit će ponuda školjaka konobe Meduza, u kojoj ćemo vam posebno skrenuti pozornost na delikatne i rijetke kapelunge. Plovidbu sjevernim Jadranom oplemenit ćemo posjetom manjim, no nautičarima podjednako zanimljivim otocima ovog arhipelaga. U tom smislu doplovit ćemo prvo do Unija, gdje će vas na istočnoj obali dočekati impresivne vele stijene koje najavljuju ulazak u prostrani zaljev jedinog otočkog gradića Unije. Privez se, imate li ljetne sreće, može naći uz jedini mol, a za utihe u zaljevu se može sidriti i na pjeskovitom dnu pred prostranom šljunčanom plažom. Za gladne i žedne ugostitelj Jozo očistit će svježu ribu. Domaće se žabe pak odlikuju nepojmljivom miroljubivošću, a u Unijama ćete zaista moći uživati i u rijetko lijepim prizorima sumraka. Zapadna strana otoka u znaku je lijepih uvala. Nautičarima valja tako uploviti, usidriti se i okupati u uvalama Vognišća i Potkujni, dok je treća, imenom Maračol, nadaleko znana i iznimno popularna među rekreativnim moreplovcima. Krenete li od Lošinja prema zapadu, nakon 6 nautičkih milja stići ćete do otoka Suska, koji se poradi brojnih razloga našao na prestižnom spisku odabranih Dream Point lokacija sjevernog Jadrana. Ovaj, kako prirodni, tako i društveni fenomen Jadrana i Mediterana, pokriven je debelim naslagama pješčane zemlje, a kako na njemu rastu tek vinogradi i trstika, doima se kao da pripada nekom drugom podneblju. Autentičnost otoka predstavlja i osobena narodna nošnja, a 188 današnjih stanovnika govori jednako osobenim dijalektom. Na Susku se za mirna vremena vrijedi usidriti i okupati na prelijepoj pješčanoj plaži uvale Dragoča, a potom se uz dužan oprez poradi pličina možete vezati uz mol pod lukobranom. Nakon iskrcaja vrijedi vam prošetati glavnom pješčanom ulicom do Brežuljka, gdje je smješteno staro naselje pod nazivom Gornje selo. U novijem pak Donjem selu naići ćete na odličnu ponudu plave ribe i lokalnih vina u dopadljivoj konobi imenom Megi. Sve u svemu, ovaj je nadrealni Dream Point otok zaista vrijedan posjeta i boravka. Kad se pomno zagledate u pomorsku kartu, tlocrt otoka Raba neodoljivo će vas podsjetiti na nekog začudnog morskog raka. Poput mnogih jadranskih otoka, Rab također ima 2 lica i 2 karaktera.
Ono istočno, naime, surovo je, visoko, ogoljeno, a za iznenadne bure i iznimno opasno, dok zapadna obala otoka nudi putniku i moroplovcu potpunu blagost u svojoj razvedenosti. Rapsko lutanje započet ćemo pogledom na Barbatski kanal, od kojeg ćemo se zaputiti prema luci grada Raba, najvećeg otočkog naselja. Nautičarima se u Rapskoj luci nudi uređena Aci marina, no i dugačka Vela riva, čijih je posljednjih 300 metara namijenjeno nautičkom i inom neformalnom brodskom prometu. Vrijedi se posvetiti ovom lijepom povijesnom gradu, prošetati njegovim uređenim kamenim ulicama, zagledati u brojne zvonike, trgove, osjetiti i dio noćnog ugođaja i naposljetku začiniti posjet okusom odlično spravljenog crnog rižota ili tjestenine s morskim plodovima u restoranu Rio. Isplovit ćemo iz Raba i zaviriti na trenutak u lijepi zaljev Sveta Eufemija, podno gradskih zidina, pogledati i popularna kupališta turističkog naselja Suha Punta, pa nastaviti prema zapadu u susret pravoj simfoniji pitomih uvala i žala. Prva je od njih Gožinka s malim molom i sezonskim restoranom, a u narednoj Čifnati lijepo je pješčano žalo i izvor pitke vode. U sljedećoj, pod imenom Krištofor, treba tek pripaziti na grebene u sjevernom kraku, dok susjedna Litovica mami na sidrenje i kupanje u oba svoja kraka. Najbolje pak zaklonište nudi posljednja u ovom nizu, Sveta Mara, gdje se sidriti može na ugodnim dubinama od 5 do 7 metara. Zađemo li iza rta Kalifront, doplovit ćemo do prostrane Kamporske drage koja nudi poneko manje žalo, no najljepše je sidriti i kupati se uokolo Punte i otočića Maman, Sridnjak i Šajlovac, gdje je međutim treba ploviti oprezno zbog brojnih pličina. U dnu prostrane Supetarske drage krije se pak druga otočka marina s 5 pontonskih molova. Iza samog rta Sorinj neobična je uvala pod imenom Morića Dražica, a u dnu prostrane uvale Lopar leži istoimeno mjestašce i trajektni pristan. Neobične prizore u nastavku plovidbe nude brojne, mahom plitke uvalice razasute uokolo poluotoka iza rta Stoje, na čijem se istočnom kraju u uvali Crnika smjestio znani turistički centar San Marino. Plovidbu ovim akvatorijem završit ćemo posjetom jadranskom Alcatrazu, impresivnom Golom otoku, na kojem su i danas vidljivi tragovi nekadašnjeg zloglasnog zatvora, a koji bi jednoga dana mogli poslužiti i u neke osmišljene turističke svrhe. U daljnjem ćemo istraživanju sjevernog Jadrana posjetiti još jedno šarmantno Dream Point odredište, najjužniji otok Lošinskog arhipelaga, dopadljivi Ilovik. Kako od davnina, tako i danas u prolazu između Ilovika i otočića Sveti Petar znano je sidrište, koje je za potrebe novovjekih rekreativnih pomoraca oplemenjeno s 40 bova, a mjesta za privez zna se naći i s južne strane poduljeg mola. Pitomo mjestašce Ilovik obiluje toplom i prepoznatljivom mediteranskom scenografijom kojom dominiraju posteljina na vjetru, mjesna crkvica, bunar, glavna ulica, galeb na dimnjaku i mandrač s mjesnim barkama. Glad i žeđ pak najuputnije je ovdje zadovoljiti u konobi Belej, gdje će vam rado pripraviti punjene jadranske lignje, belejsku palentu ili škarpinu u pečnici s povrćem. Istraživanje susjedne Silbe započet ćemo posjetom dobrom sidrištu i kupalištu u lijepoj uvali Papranica na zapadnoj strani otoka, a nećemo mimoići niti zapadnu mjesnu luku imenom Žalić, kao ni narednu uvalu imenom Luka Svetog Ante. Znatno je pak češće nautičko utočište istočna luka mjesta Silba imenom Mul, gdje su uređeni vezovi pod dugim lukobranom kao i pred obližnjim kamenim pristanom.
lijepo mjestašce nekadašnjih pomoraca i brodovlasnika nudi mnoštvo ugođajnih motiva. Vrijedi se tako popeti na gradski toranj i uživati u panoramskim prizorima krajolika, prošetati pošumljenom gradskom alejom, upoznati lokalnog galeba koji voli kipove, no i posjetiti restoran Ivo u kojem spravljaju odličnu riblju juhu, blitvu i buzaru od škampi i školjaka. Neposredno do Silbe smjestio se Olib, najniži otok Zadarskog arhipelaga, na čijoj ćemo južnoj obali posjetiti dvije lijepe uvale, luku Svetog Nikole i narednu pod nazivom Banive, a potom se uputiti u razgled jedinog otočkog mjesta. Za pristajanje je u Olibu zadužen 100 metara dugački lukobran s priključcima za struju i vodu, u čijoj je neposrednoj blizini dopadljivi bistro koji nudi i maštovite koktele. Osim po koktelima, mještani su znani i po osobenom načinu rezanja i uzgoja crnike, koja se i danas sječe i prodaje. Unatoč brojnim barkama u lijepoj lučici, na Olibu će vam se, kao i na mnogim otocima, na trenutke učiniti kao da je vrijeme stalo. Vrijedi se u mjestu prošetati do crkve i glavnog trga, pogledati začudnu kulu ili pak upoznati ponekog Olibljana. Mjesečeve vizure i začudna ogoljelost, ovce, legendarni sir i još legendarnija čipka temeljni su simboli prepoznatljivosti Paga, najrazvedenijeg otoka hrvatskog Jadrana. Uz njegove se istočne obale, kao što već pogađate, treba s respektom odnositi prema naletima bure, dok se struja i pličina valja čuvati uz južne krakove otoka. Nautičko istraživanje Paga započet ćemo od rta Lun na krajnjem sjeverozapadu otoka, a nastaviti posjetom mjestašcu Tovarnele, lučici obližnjeg sela Lun, iz kojeg se pruža pogled na impresivni Velebitski masiv. Plovidba prema jugu u znaku je bezbrojnih uvala i uvalica, a prvo ćemo zaviriti u onu imenom Jurjevica. U narednoj Slatini lijepo je Žalo, dok Jakišnicu krase brojni molovi i mandrači. U Jadrešnici ćete naići i na sezonski restoran, dok su Melnica, Potočnica, Dubac i Kanić mahom u znaku takozvanih vikendica. Nakon potpurija uvala posjetit ćemo i Novalju, najveću luku zapadne obale u kojoj se vezati može uz glavni pristan na čijoj je sredini postavljena poučna ruža jadranskih vjetrova. Iako u znaku ljetnog turizma, Novalja čuva i dah tradicije, pa ćete tako na gradskim ulicama, obali i trgovima nailaziti na vrijedne ribare, bogat izbor tradicionalnih namirnica, mještane u kladu. Želite li mimoići gradske plaže, valja vam posjetiti obližnju uvalu Stara Novalja, gdje se možete okupati i osunčati na lijepom šljunčanom žalu. Gastrotragačima savjetujemo ugodan ambijent restorana Starac i more, na čijoj terasi upućujemo na uživanje u marinotu, lokalnom načinu priprave hobotnice s krumpirima. Vrijedan je posjeta i bistro Stefani, gdje će vam nakon biske ili smokovače ponuditi gustu riblju juhu od morskih plodova, a savjetujemo kušati i fritaju s hobotnicama. Turistička Novalja živi do kasno u noć, pa se ovdje ne trebate pribojavati nedostatka noćne zabavne ponude. U nastavku puta prema jugu zastaćemo u lučici Mandre, a potom uploviti i u uvalu mjesta Šimuni, gdje se nautičanima nudi siguran vez u jedinoj paškoj marini. Na susjednom otoku Maunu promotrit ćemo začudnu uvalu Rakovica na istočnoj strani, a potom se zaputiti do odabranog Dream Point sidrišta i kupališta ovog akvatorija uvali Šip na krajnjem sjeverozapadu Mauna. Uz bistro more, šumarke, sprud i poluotočić ovdje ćete zaista moći uživati u punoći hrvatskog Mediterana. Nakon Mauna
nastavit ćemo prema jugu zapadne obale Paga i posjetiti mjestašce Košljun, a zatim doploviti do Povljana, gdje se vezati može uz Glavu ili istočnu stranu lukobrana. Otočki obilazak nastavit ćemo razgledom zanimljivih lokaliteta koje krije prostrani Paški zaljev. Vrijedi tako posjetiti slikoviti Medveđi kanjon i lijepo kupalište uvale Ručica, a potom i mjesto Metajna na sjeveroistoku zaljeva. Zapadna pak obala u uvali Caska nudi i znano kupalište novaljskih turista i sportsko-rekreativne sadržaje na dugoj šljunčanoj plaži Zrče. I na posljetku razgledajmo i stari grad Pag, poznat i po jedinoj otočkoj solani hrvatskog Jadrana. Paške ulice odišu ugodnim primorskim i mediteranskim motivima, a autentična stara konoba Bile nudi brojne gurmanske delicije u zaista osobenom ugođaju svojeg interijera. Mlađem pak naraštaju preporučamo posjet još jednom neobičajnom ambijentu, mjesnom disko klubu smještenom u nekadašnjem prostranom skladištu Paške solane. I u ovom smo izdanju nautičarima koji namjeravaju broditi sjevernim Jadranom odlučili olakšati izbor među raznorodnim atraktivnim odredištima, pa predlažemo 2 Dream Point tjedne nautičke rute koje nude mogući presjek ljepota ovog akvatorija. Tjedni čarter iz Istre ili Kvarnera. Zaputite li se na 7-dnevno krstarenje iz neke od istarskih ili kvarnerskih marina, upućujemo vas da Dream Point tjednu rutu kreirate i sprovedete u otočkom duhu, te se tako prepustite svim najupečatljivijim prirodnim i inim izazovima ovog dijela hrvatskog Jadrana. Iz Pule, Pomera ili Rovinja. Prvi dan Unije, drugi dan Ilovik, treći dan Silba, četvrti dan Novalja Pag, peti dan Rab, šesti dan Susak. Iz Ičića. Prvi dan Valun Cres, drugi dan Susak, treći dan Ilovik, četvrti dan Pogana Cres, peti dan Punat Krk, šesti dan Beli Cres. Preplovivši sjeverni Jadran, približili smo se kraju još jednog Dream Point video izdanja. Kako bi održali lijepu tradiciju, i ovaj ćemo se put od vas oprostiti glazbom, i to autentičnom temom iz Lošinskih Nerezina. Nautički video peljar sjevernog Jadrana, poput ostalih naslova, također će redovito doživljavati svoja oplemenjena izdanja, a vjerne kupce i gledatelje podsjećamo na naš Dream Point klub ljubitelja mora, lučica, otoka i uvala. Pošaljite nam stoga dopis, e-mail ili telefaks poruku s vašim zapažanjima i postanite tako članom kluba, a one najvjernije očekuju budući popusti i lijepe nagrade. Poštovani nautičari i svi drugi zaljubljenici hrvatskog Jadrana, i ovom prigodom želimo vam ugodnu plovidbu i dobro more.